U vanjskoj politici pa predsjednik države predstavlja i zastupa državu prema vani. Drugo, supotpisuje sve diplomatske odluke i našu diplomaciju, ljude u diplomaciji. Ono što reče Joška Fischer prije par godina kad je bio ministar vanjskih poslova Njemačke, zadaća diplomacije u modernim uvjetima nije samo u klasičnom političkom smislu. Oni su promotori prije svega gospodarski promotori države. Predsjednik države sa svojim ovlastima koji predstavlja i zastupa Hrvatsku vani i koji supotpisuje sve odluke na diplomatskom polju će inzistirati na zaokretu u diplomaciji stručnih i kompetentnih ljudi koji će vršiti i biti ambasadori, gospodarski ambasadori naše zemlje u ostalim zemljama.